Imamo Helga, imamo i u eteru smo. Dragi gledatelji, ja nas nazad u drugom dijelu zapadne strane. Evo, već mislim da ste navikli da tako uđemo. Gosti dođu i ovo... Pokažite, nemojte je čuvati. Ovako dok se slatko smije, to je guž. Dobro ti večer. Helga Može, glavan upraviteljica Zaklade za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva. Na početku sam već rekla temu civilni dani, info dani za udruge. Pa evo, hvala ti što si došla. Hvala na pozivu. Drago mi je ovo kad možemo pričati o značajnim stvarima koje Zaklada radi. Pa evo, info dani namijenjeni udrugama, zašto su bitni? To smo već rekli u Art klubu, ali bih voljela da podcrtamo jer mislim da su stvarno važni. Da, info dani su tu da informiraju, znači prvenstveno informiraju udruge, članove udruga, predsjednike udruga, tajnike, tajnice udruga, predsjednice udruga, dakle sve one ljude koji su na neki način povezani sa udrugama, koji djeluju u udrugama ili koji surađuju sa udrugama. Evo, riječ udruga se jako, jako često čuje, ali ja bih to možda pustila malo kasnije jer jedna od tema važnih u ovih 6 dana jesu udruge. Podijeljeno je po danima, teme su podijeljene po danima, pa možda da krenemo ono što je već bilo i što nas još očekuje. Da, krenuli smo u ponedjeljak sa jednom zanimljivom temom. Dobivamo jako često pitanja oko pomoći vezano za organizaciju humanitarnih akcija, tako da smo pozvali predstavnika Ureda državne uprave da nam onako na malo jedan jasniji i konkretan način ukaže na sve one obaveze koje svaka udruga ima prilikom organizacije humanitarne akcije. A s obzirom na to da je zaista bilo i zlouporaba i različitih događaja i aktivnosti koje su unijele nepovjerenje, da tako kažem, među građane i htio se uvesti red i danas svaka akcija ima i svoj broj i svoju neku oznaku, zna se točno za što se skuplja i sredstva moraju zaista biti, odnosno sve što se prikupi, da li je novac ili roba ili hrana, mora se znati za koga je to prikupljeno. To je bilo jučer. To je bilo jučer, tako je. Danas smo nastavili sa temom natječaja. Dakle, udruge se uglavnom financiraju iz različitih natječaja, lokalnih proračuna, regionalnih proračuna, natječaja koje raspisuju ministarstava i mi sad već neko vrijeme imamo priliku koristiti sredstva iz natječaja Europskog socijalnog fonda, dakle jednog od strukturnih fondova Europske unije. Došli su nam predstavnici ministarstava i oni su svaki, na neki način svaki svoju domenu natječaja prezentirali danas na Fakultetu ekonomije i turizma. Namjerno smo bili na Fakultetu ekonomije i turizma, to želim napomenuti. Bili su prisutni i studenti. Primijetili smo da studenti nisu toliko upoznati sa civilnim sektorom općenito, da nisu toliko motivirani i uključeni u rad udruga i voljeli bi to zaista pojačati i imamo neke dogovore i buduće suradnje sa sveučilištem, odnosno sa fakultetom, tako da ćemo sigurno u buduće raditi više aktivnosti po tom pitanju. Kao što smo i danas na sveučilištu, na fakultetu rekli, ja vjerujem da neki od studenata sigurno mogu pronaći svoj budući posao u civilnom sektoru. Dakle, kroz neko samozapošljavanje, kroz društveno poduzetništvo, kroz projekte, pisanje projekata, zaista jedan cijeli dijapazon mogućnosti za udruge će postojati i u narednom periodu. Sutra? Sutra nastavljamo sa europskim natječajima. Dolaze nam predstavnici Ureda za udruge Vlade Republike Hrvatske. Biti ćemo u Pazinu u Spomen domu, u 10 sati kreće. Biti će nam prezentirani neki natječaj koji se već malo duže vremena čekaju i evo sad smo dobili informaciju da će do kraja godine sigurno biti raspisani, kao što su recimo natječaj za zajedničko korištenje, za stavljanje u funkciju javnih prostora, dakle suradnje između civilnog sektora i javnih uprava. Tako nekakvi natječaji koji će financirati provođenje aktivnosti unutar jednog područja koje mi zovemo dobro upravljanje. Uz to prezentirati će nam i program Europa za građane koji ima nekoliko mjera, nekoliko ciljeva i ja vjerujem da će sutra biti zainteresiranih ljudi, ne samo iz udruga, nego i iz jedinica lokalnih samouprava koje isto tako koriste taj natječaj za svoje projekte međunarodne. U četvrtak nova tema? Da, u četvrtak smo u Gradskoj knjižnici u Puli. Imamo jedno kratko predavanje od sat vremena. Nekako
svaki put to kažem. Dakle, puno ljudi me pita, Helga, da li da otvorim udrugu ili tvrtku? I kad već si neko postavi to pitanje, nije na dobrom putu za osnovati udrugu. Mi ćemo u četvrtak imati jedno kratko predavanje upravo na tu temu. Da li razlika između tvrtke i udruge, nećemo zastupati ni jednu stranu, ali ćemo zaista definirati i napomenuti koje su osnovne razlike, da se ljudi mogu predočiti što bi ih očekivalo ako bi otvorili tvrtku ili osnovali udrugu. Dakle, razlika definitivno postoji. Uh-huh. Za sve one koji budu ipak vidjeli sebe u području civilnog sektora i koji žele osnovati udrugu, u subotu ujutro, isto tako u Gradskoj knjižnici, imamo jednu zanimljivu radionicu od nekoliko sati od ideje do udruge, u kojoj ćemo mi njih zaista provesti konkretno kroz aktivnosti, kroz procedure, onako nekako pohvalimo se i kažemo da će oni svi moći u drugi tjedan već pokrenuti sve aktivnosti koje su potrebne da bi osnovali udrugu. Evo, preskočili smo petak, vratit ćemo se na petak, ali već kad govorimo o udrugama, onda spontano mi dođe da se nadovežemo na cijelu priču. Ajmo reći, da, naziv nekako tog cijelog druženja u subotu je Zašto udruga? Ali možda da pojasnimo prije, kakve udruge sve mogu postojati? Što mogu biti udruge? Možda neko ima neku svoju ideju, a ne zna da to može ostvariti kroz udrugu. Da. Pa da pojasnimo gledateljima. U stvari, naglasak u subotu je kako udruga. Kako udruga. Da, a možda prije toga zašto udruga. Dakle, kad si posložimo zašto udruga, onda možemo ići dalje. Istina je, postoji zaista jedan cijeli niz udruga. Od strukovnih udruga, umjetničkih nekih udruga, ne znam, nekih profesionalaca, ali udruga, udruženje nekih građana koji imaju zajedničke interese u nekom području koji ih zanima. Može to biti socijalna neka tematika, može biti kulturna, može biti turistička, može biti bilo koja. Danas se ljudi udružuju po raznim zajedničkim interesima, zaista raznim. Uostalom, ok, malo je drugačije, ali sportski klubovi su isto, da tako kažem, udruge. Tako da, zaista jedna široka lepeza postoji udruga. Recimo u Istri imamo skoro, ja mislim, 3000 udruga registriranih. Imamo najviše u Hrvatskoj? Nemamo. Nemamo? Ne. Jeste bila neki podatak čitala da imamo? Imamo puno, ali pitanje je zaista od svih tih udruga koje su registrirane, koliko je zaista funkcionalnih udruga, koliko je aktivnih udruga, koliko je udruga koje zaista djeluju po principu i načelima udruga. Tako da, evo, možda je ovo isto dobra prilika da svi oni koji razmišljaju da bi se učlanili u neku udrugu, da bi možda osnovali novu udrugu, pokrenuli novu udrugu, ovo je sad možda dobro vrijeme da dođu, poslušaju i sami sa sobom raščiste ili možda pronađu udrugu koja ih zanima. Meni uvijek jako zanimljivo kad se govori o udrugama, financiranje udruga. Nekako smo navikli, kažu mi, to se povlači još iz doba socijalizma, da se papica dobiva servirana. Danas više nije baš tako, imamo se zapravdati i u redu je da se opravda novac koji se dobije, pogotovo kad je to državni ili gradski ili županijski. I meni je bilo jako zanimljivo ove godine što je napravio grad Poreć. Evo, prije smo imali Porećane koji su prvi krenuli s nekim dokumentarnim filmom. Ispravim ako griješim, da li je grad Poreć u Istri prvi napravio to što su napravili početkom ove godine? Da. Nije gdje prvi. Je zaklada? U Istri nije prvi. Da. Dakle, svi gradovi i općine sukladno novoj uredbi koja je stupila na snagu, koju je Vlada Republike Hrvatske donijela, trebaju na jedan javan, transparentan, otvoren javni natječaj provesti za dodjelu sredstava udrugama, odnosno za programe javnih potreba koje provode organizacije civilnog društva. I to većina gradova u Istri, recimo, je već neko vrijeme to radila i s obzirom na velike potrebe, velike upite, to im je možda bilo i lakše da kroz javne natječaje dodjeljuju sredstva. Ova uredba je definirala možda malo konkretnije procedure, korake i nekakve stvari kojih se svi trebaju pridržavati da bi svi imali jednake mogućnosti prijave na te natječaje, da bi sve bilo jasno, javno, transparentno, kao što sam rekla, dostupno svima. Grad Poreć je prošle godine prvi put sa nama proveo natječaj za program javnih potreba. Dakle, mi smo to odradili operativno za njih. Suradnja se pokazala izuzetno dobrom.
mi smo tu ovako dosta stručni i u tom slučaju, a i u bilo kojem sličnom slučaju, mi smo, nismo sudionik tog odnosa, nego smo zaista treća strana koja tehnički provodi natječaj, pa onda je nekako to sve skupa imalo smisla i dobra je suradnja bila, tako da nastavljamo vjerojatno i sljedeće godine, ja se barem nadam. Ono što je važno je da su s jedne strane udruge bile primorane početi na neki način drugčije prijavljivati svoje programe i projekte i aktivnosti. Morali su obrazložiti zašto nešto rade i za koga rade i morali su na kraju krajeva izvještavati o tome svemu što su napravili, dakle podnositi neke izvještaje. A sa druge strane, kao što smo rekli, gradovi, općine, županija i svi ti koji daju javne novce, dakle bitno je da to rade na jedan unaprijed dogovoren, transparentan i javan način. Meni je bilo jako zanimljivo pratiti tebe i cijeli tvoj tim, s koliko mirnoće i s koliko ljubaznosti razgovarate sa svim tim ljudima koji se susreće sa nekim novinama. Znamo da novine nisu baš dobro došle, ali evo, pokazalo se koja je na kraju dobra formula, jer ipak stručnost koju vi imate na jedan drugačiji način se percipira nego da samo sad neko nalaže neke stvari. Da, pa to je, ja mislim, jako bitno da se taj neki subjektivizam makne u tom procesu i da... kao što sam rekla, dakle, nekad je možda bilo dovoljno poslati jedan mail ili jedan dopis gradonačelniku i dogovoriti neko financiranje nekog programa ili aktivnosti. Danas to zaista, baš zbog toga da bi svi bili jednaki, da bi svi oni koji se trude prijaviti i pisati, osmišljavati svoje projekte i izgube vrijeme i utroše nešto u to, baš zbog toga je jako bitno da cijela ta procedura bude jednaka za svih. Dakle, ako ste vi jedan dokument, niste priložili toj prijavi, nažalost, ukoliko nije moguće nadopuniti dokumentaciju, ne možete proći. Ili ako niste možda zadovoljili neke uvjete koje kvaliteta, recimo, nalaže i, recimo, grad Poreč konkretno u ovom slučaju zna za što želi dati novac i što želi financirati u svojoj zajednici, ako ste vi prijavili, recimo, aktivnosti pa dobranstva, a to se ne financira iz natječaja, onda, nažalost, nećete moći dobiti novac. Uglavnom, mislim da ide se naprijed, da se to gleda na jedan čišći, transparentni način, što je mom pogledu značajno. Da, mi bi voljeli da općine i gradovi idu još korak dalje, da unaprijed imaju viziju, strategiju, što žele financirati, da ne financiraju baš sve u tolikoj mjeri u kojoj financiraju, a ono što financiraju da znaju zašto to financiraju i da negdje se taj društveni učinak ipak može na neki način izmjeriti. Još uvijek većina općina i gradova u Republici Hrvatskoj financira sve što može, pa makar svima da po 1000, možda bi puno veći učinak bio kad bi ta sredstva bila zaista planski usmjerena u neke aktivnosti posložene po prioritetima. Pa možda ove godine ćemo više usmjeriti za mlade, druge godine ćemo više za neke kulturu, druge ciljne skupine. Tako je. Mislim da je to jako važno i to je nešto na čemu bi mi voljeli inzistirati prema općinama i gradovima, da krenu možda taj dio planiranja tih svih programa javnih potreba puno prije i da to bude planski na neki način strukturirano. Svakako u suradnji sa lokalnom zajednicom, dakle da pitaju potrebe na terenu i da zajedno sa udrugama kreiraju te programe, odnosno da vide koje su mogućnosti, koji su potencijali i da se onda to financira. Da li udruge mogu biti samostalne? Postoje li udruge koje su u potpunosti samostalne, koje ne traže novac konstantno, ajmo reći, od gradova ili općina, već kad u tom govorimo? I to znam da je i mojim gledateljima sigurno problematika, koja je ono zašto neko papa moj novac, ajmo to tako reći. Da li postoji mogućnost takva u Hrvatskoj? Pa prvo možda da pojasnim, ja ne gledam to da udruge papaju novac iz proračuna. Proračuni su tu da financiraju stvari u zajednici. Da li je to izgradnja ceste ili je to neka društvena usluga ili zadovoljavanje neke socijalne potrebe ili je to škola, vrtić, sport, što god. Dakle, gradovi i općine tu postoje zbog nas da nama naprave bolji život. Udruge su tu jedan od dionika u lokalnoj zajednici koji može
provoditi aktivnosti u lokalnoj zajednici, dakle da li je to neka društvena usluga ili društveni neki program, neki sadržaj. Dakle, to bi po meni na taj način trebalo izgledati i sve više se sada ne gleda na takve stvari kao na donacije, nego na investiranje. Dakle, to su neka društvena investiranja koja bi trebala zaista doprinijeti tome da nam život u zajednicama, u lokalnim zajednicama pogotovo bude bolji. Sa druge strane, malo udruga ima koje imaju više izvora financiranja. Većina udruga se još uvijek oslanja samo na lokalni proračun, odnosno na svoju općinu u kojoj djeluje. I naravno da to nije nezavisnost. Naravno da je zavisna, da 100% financirana iz proračuna te općine. Neće ta udruga baš puno tu se možda suprotstaviti ako misli da nešto nije kako treba. Isto tako, puno udruga se ne bavi javnim politikama, ne bavi se strategijama, nekim donošenjima odluka. Dakle, ne zanima ih niti sudjelovanje u nekom participativnom procesu donošenja odluka, proračuna ili slično. Što po meni bi udruge trebale sve više i više u svojim domenama djelovati. Dakle, ako si neka udruga u kulturi, baviš se nekakvom kulturnom tematikom, onda te zanimaju i sve odluke koje tebi definiraju što ti sve u toj kulturi trebaš i možeš raditi. Onda kreiranje javnih politika u toj domeni bi trebalo tebe brinuti u tom smislu. Tako da mi cijelo vrijeme zagovaramo i govorimo udrugama da trebaju imati različite izvore financiranja, da ne ovise samo o jednom izvoru kao što je recimo lokalni proračun. Međutim, malo udruga se za sad, kao što sam rekla, okreće drugim izvorima. Ali ide na bolje. Ide na bolje. Puno udruga promišlja o bavljenju gospodarskom djelatnošću, o čemu ćemo recimo razgovarati i u petak ujutro u Istarskoj razvojnoj agenciji. Imamo jednu odličnu radionicu, odnosno predavanje predstavnica Ministarstva financija Porezne uprave koje će, razgovarat ćemo s njima na temu bavljenja gospodarskom djelatnošću kroz udruge. Dakle, to je moguće, ali treba vidjeti kako i zašto. Mm-hmm. Jer ako ne, onda to može biti tvrtka koja pruža neku uslugu, socijalnu uslugu ili slično. Dakle, udruge po meni je dobro je došlo da udruge stvaraju svoje prihode. I meni je to super stvar. Ali zaista treba vidjeti onda kako i šta se onda radi sa eventualnom dobiti. Uh-huh. Dakle, ta dobit ne može ići u džep pojedinih osoba u udruzi. Sa druge strane, isto tako želim napomenuti i to da neke udruge, puno udruga, možda većih, jačih na nivou Hrvatske ili vani, uopće se ne javljaju na natječaje Europske unije, jednostavno ne žele. Ti su natječaji poprilično rigorozni, okrenuti indikatorima, ne daju ti prostora manevra za možda da budeš fleksibilan, brz okretan, nego jednostavno provodiš, uvališ se u jedan projekt od 2 godine, ganjaš indikatore koje moraš zadovoljiti da bi sve to skupa dobro prošlo i ne da ti puno prostora da budeš ono zbog čega si se u stvari osnovao. Može da brineš o ciljnim skupinama o kojima trebaš brinuti. Tako da neke udruge jednostavno niti ne žele i financiraju se najviše iz nekih društvenih investitora, može iz nekih donacija, iz drugih možda nekih fundacija vani ili slično. I ja vjerujem da će puno udruga ići u tom smjeru. Imali smo nedavno regionalne dane u Opatiji gdje sam ja sudjelovala u jednoj panelnoj raspravi i rekla sam tamo i složili su se svi stručnjaci sa mnom. Zaista biti će sve više sredstava na raspolaganju kroz Europski socijalni fond i druge natječaje, ali zaista je pitanje tko će to provoditi. Da li će udruge imati dovoljno kapaciteta, ljudskog kapaciteta, da pišu projekte, da prijavljuju projekte, jer ovako kako je sada, puno udruga se i zatvorilo i ljudi su izgubili motivaciju i jednostavno nekako ih je to sve skupa možda nagnulo da idu u neku drugu domenu. To je totalno jedna tematika koja bi bila za cijelu još jednu emisiju. Da, da. Jer u principu stvarno je zanimljivo. Jer ono što sam rekla prije, da, bila sam zločesta s udrugama, mamo to tako reći, ali isto tako mogu biti sa zakonom zločesta koji imponira da udruga mora imati zaposlenog čovjeka koji će raditi 8 sati radno vrijeme i baviti se isključivo time. A udruge znamo da je najčešće nešto za dušu nakon radnog vremena. Pa ne znam, mislim da to zakon će još morati uskladiti. Ali ponavljam, mislim da će to biti nam jedna tema za jednu drugu emisiju. Sad sam samo bacila bubicu. Evo, ali to je
definitivno jedna od najvećih boljki. Uh-huh. Kad god smo na terenu, kad razgovaramo s udrugama, uvijek nam se žale da oni jednostavno nemaju ljude koji bi, ok, možda i napišeš jedan projekt, prijaviš ga, dobiš sredstva, ali onda si u tom projektu i ne možeš ništa drugo raditi. Tako da je, da, definitivno veliki problem. Došli smo na kraj emisije. Kad je meni zanimljivo, brzo mi prođe, onda pogledam već kud. Ali evo, samo na kraju, zamolit ću te da nam kažeš zašto doći još ovih par dana koje imamo prilike i zašto se družiti sa svim tim ljudima i doznati neke zanimljivosti koje možda će nam dobro doći. Pa, danas sam imala jedno kratko predavanje na fakultetu i rekla sam studentima da bi mi bilo jako drago da možda neko od njih prepozna priliku za sebe u nekom drugom svijetu. Dakle, većina njih će možda ići raditi u banku, u neko osiguranje, u neku tvrtku od 8 do 4, a ovaj svijet udruga i ta možda neka mogućnost koju ti ovo područje daje, da se dobro osjećaš sam sa sobom, jer radiš nešto dobro, ne samo za sebe, nego i za širu zajednicu, daje jedan dobar osjećaj, jednu dobru vrijednost koja vrijedi možda više od plaće koju ćeš dobiti sigurne možda u nekoj banci, makar danas nijedan posao nije siguran. I danas mi se nakon predavanja javila jedna studentica koja bi voljela s nama surađivati, jer kad se vrati u svoj grad, mali jedan grad u kojem živi, tamo želi pomagati udrugama da se razvijaju. Mislim da smo postigli našu današnju intenciju da približimo taj civilni sektor studentima, mm-hmm. I upravo to može biti taj okidač zašto bi ljudi trebali doći na infodane ili zašto bi se možda ljudi trebali uključiti u neke udruge. Nažalost, narušena je po meni malo imidž, narušen je imidž udrugama u Hrvatskoj. Misli se da su to ljudi koji ništa ne rade, koji samo vuku novac iz proračuna, kao što si sama rekla. Međutim, udruge imaju ogroman potencijal, jako puno toga rade. Velika većina ljudi u udrugama volontira u svoje slobodno vrijeme, nakon radnog vremena. Velika većina ljudi pomaže nekim drugim ljudima koji imaju potrebu. I to je jedna velika vrijednost, jedan društveni kapital naših zajednica koji zaista, znači, ne možemo ljude nadoknaditi. Ja ti se zahvaljam što si večeras bila s nama, što si u sve ove kaotične dane uspjela naći vremena. Hvala ti puno, puno. Hvala na pozivu. Dragi gledatelji, stigli smo na kraj ove zapadne strane. Probili smo vrijeme, neko će me sutra vikat možda, ali evo, kad su zanimljive teme, drago mi da možemo dati prostora. Hvala vam puno, puno što ste bili s nama ovih sat vremena. Želim vam ugodan ostatak večeri uz program TV Nove i šaljem veliku pusu.